Kada bih želio pričati o Don Bosku, dvije riječi bih izabrao za opisati ga. To su povjerenje i hrabrost. Zašto hrabrost, zašto povjerenje? Don Bosco je imao hrabrosti na svoju crkvu staviti kotačiće i gurnuti je na periferiju grada, baš kao što nam govori Papa Franjo ovih dana. Gurnuti crkvu na periferiju i približiti crkvu svim mladima koji se tamo nalaze. Na koji način? Davajući im povjerenje. Don Bosco nije se bojao da mladi pogriješe. Dapače, ako bi pali 100 puta, on je 100 puta dao ruku da se uzdignu. I to je bila ljepota njegovog nauka. Imati povjerenje u mlade i dati im priliku da rade, ali pod budnim okom njega samoga, budnim okom odgajatelja. Prisutnost i povjerenje mladima velika su značajka Don Boscova odgoja. Svi smo mi Don Boscovi.